Lijep pozdrav poštovani gledaoci iz ovog novijeg dijela Istanbula. Sa mnom u društvu vama naravno poznato lice Mohamed Valjevac, živa enciklopedija. Hvala, što bi se reklo, pa na ja nije hvala, tu tako dođe. Druže, ovdje je tolika buka, ovdje je tolika koncentracija ljudi. Da. Gdje smo mi sada trenutno? Evo, mi smo, počeli smo novi dan sa ljepšom avanturom. Dobro. Nastavit ćemo snimat i radit. Mi se sad nalazimo, ovo je čvorište novijeg dijela Istanbula prema starom. To je i naselje, i kvart, i mahala, i stanica. Şirin Evler. A Şirin Evler bi značilo štrumf. U prijevodu na bosanski, na naš jezik. Štrumfovi. Dobro. Veoma je smiješan naziv, a tako poučan. Kako su oni ovdje praktični. Jer, šta su štrumfovi? Njih je uvijek bilo, ako se sjećamo, ni dječji crtića i filmova, ko mrava, idu svi zajedno skupa. A baš je to primjer... Ko mrava, evo, je, to će kamera sada pokazati. Da, baš je dovoljno to... Dovoljno da stane samo na jedno mjesto. Ajmo. Ništa, Abe, ajde, Abe. Šetnja. Go. Snimamo, ajde. Ajmo, to je... Ovo ćete vidjeti u Istanbulu i u Turskoj non stop. Ovako da vam upadaju u kadar, da vam se obraćaju i tako dalje. Kamera će pokazati te štrumfove sada. Da. Evo, odozdo ide nova grupa. Zaista, pogledajte, fascinantno je. Ljudi dolaze i dolaze, naviru sa svih strana. Kako sa metrobusom koji smo mi danas koristili, dragi Neđade, da dođemo iz starog dijela grada u novi, ljudi izlaze, evo, odozdo iz ovog tunela. Također, uz desnu stranu imamo metro. Dolaze, samo na ovoj strani, jeste, dolaze sa metroa ljudi prema ovom dijelu. Pored metroa imamo dole gradske autobuse, što se vidi, izlaze, dolaze, ulaze, izlaze. Jednostavno, sve vrvi od ljudi. Ovo je, molim vas, ovo je zanimljivo pogledati koja je koncentracija vozila. Naravno, još jedan razlog, Şirin Evler, baš ovaj dio, se možemo reći da je središnja tačka. Odavde je pola puta do starog Istanbula, kako smo mi došli. Drugo pola se nalazi ovaj novi Istanbul, Esenyurt, Beylik, Duzu i drugi dijelovi grada Istanbula, što su ostali vamo iza nas. Šta još možemo kazat? Ovdje nam je, uz ovu stancu, neki desetak kilometara prema ovom dole dijelu, gdje su zgrade, more. Kaži, molim te. Da? U sezoni, koji broj ljudi prođe ovim ovdje nadvožnjakom, mostom, kako ga već nazvati? Turske vlasti, kao i vlasti grada Istanbula, su napravile presjek, jel, karti koje se otkucaju dnevno na ovoj strani, stanici što izađu, i u sezoni je to od milion do milion i pol ljudi po dan. Milion i pol ljudi? Da. Dođe ovamo. Odavde pogled sada kada vidi se, znači kada sad gledaš odavde od početka one ulice gore. Naravno. I ovamo na desnu stranu, to je tako predivno gledati i vidjeti ovaj ovoliki broj vozila, onda ljudi. I ovo je ovako i van sezone, a u sezoni još više. Više, da. Van sezone su njihovi domaći ljudi koji jel. Hodaju, vraćaju se s posla na posao i tako. I trebamo napomenuti, danas je nedjelja. Mnogo ljudi ne radi, tako da je ovo kao neka mirnija verzija. Mirnija? mirnija verzija, za nasmijat se. Dobro. Možete samo zamisliti radnim danima koncentraciju ljudi i auta. Evo nas sad s druge strane mosta. Baš tako. Ovog nadvožnjaka, podvožnjaka, da ga ne nazovemo. Izašli smo iz službenog dijela stancije, da reknemo. Ja. I ovaj put ljudi koriste da prođu s jednog dijela opštine Mahale na ovaj dole drugi dio. Koliko ovdje, ovaj dio, kako se zove ovaj dio? Naselje Mahala se zove Şirin Evler. I koliko ima stanovnika? Ime opštine je Bahçeli Evler, čitavo. Dobro. Jel? I ona zajedno, jer se oni to računaju u paru,
Bahçelievler i Nova Bosna, dvije opštine imaju. Nova Bosna? Jeste, Jeni i Bosna, gdje su se naši ljudi doseljavali. Aha. Jel, prije 100-200 godina i slično. Dobro. U njih dvoje pravi je koncentraciju ljudi, jel, od sve skupa 3 miliona stanovnika. 3 miliona stanovnika, da. Samo ovaj ovdje dio. Jeste. A ja to mogu reći čošak Istanbula. Jedan mali čošak, ali tako važan. Ovo je ta druga strana, jel, jeste, o kojoj pričamo sada. Molim vas da nam kamerman pokaže. Vidite, mi smo došli iz starog Istanbula. To je ovaj pravac što auta sad dolaze prema novom. Ljudi se jednostavno vraćaju sa odmora, piknika, jel, spremni, puni energije za sutrašnji dan. I ovako to izgleda nedeljom. Nedeljom. Ajmo, idemo sada naprijed. A sada silazimo gdje? Sada silazimo u centralni trg ove opštine, ovog kvarta Širinevle. Oni trg nazivaju Mejdan. Mejdan? Jeste. Mejdan, Megdan, isto. Aha. Može se tako razumjeti. Ja? Kao tu? Jel? I onda? Širinevler. I evo, baš kako nam je ovaj vamo mladić rekao, come to Širinevler. Dobro, aha, došli u Širinevler. Ja? I na Megdanu, kako u prošlosti, tako i sada. Održavale se manifestacije, ljudi su se udavali, mjenčavali, jel? Hajduci su se kažnjavali. Jednostavno, trgovina cvate na sve strane. Ja. Evo kako nas znatiželjno svi posmatraju, gledaju. Ja, ono šta to mi pričamo, ono govorimo. Ono što treba reći za Istanbul, za razliku od nekih drugih gradova, Istanbul je izričito trgovački grad, grad tekstila i sasvim još, je normalno da... od toga žive od trgovine. I još važnije, Istanbul je živ grad. Živ. Počeši od tekstila, trgovine, od donera, gore ovi baklava, jel, što se vidi, banaka. Negdje je manje živo, negdje je više živo. Ali je, kako sam baš izrekao, živo. Kako god bilo da bilo. Da. Da li došao u novi dio Istanbula ili u stari, isto čeka. Da. Trgovina, oni djevreci simiti, negdje će baklava izaći. Evo gore, kestenje. Jel, kestenje. Ljudi se viču, ovo, abi. Evo vamo sad čujemo iza nas. Da. Abi vamo tamo. Jednostavno, treba tu čar doživjeti, osjetiti i obići i nove dijelove Istanbula kao i stare. I to će zajedno da napravi, da uklopi, jel, jednu važnu, ljepšu, kvalitetnu sliku o Istanbulu. I kuda sada vodi ova glavna ulica? Je li ovo glavna ulica? Jeste, na ovom Mejdanu. I kuda sada vodi? Kad nastavimo pravo ovom ulicu, ja? Doćemo do kompleksa. Ajde da malo dočaramo, da, to ljudima, kako izgleda. Doćemo do kompleksa, jel, do pijace i naravno do mjesta, jel, gdje su smještene vodeće i kako državne, tako i privatne bolnice. Aha. Ja. Na kraju ove ulice, evo pogledajte kako je nedjeljom. Ovo je nedjeljom, glava do glave. Ovo je tačno drugi naziv, stvari. Štrumpovi. Ne znam koji izraz da upotrijebim drugi. Evo, kad pogledaš ovako, nedjelja je neradni dan, a ove scene imate na ulicama Istanbula. Da. I da naglasim, ovo je noviji dio Istanbula, ne stari. Da. Ali su uspjeli opet u novijem dijelu da sačuvaju te svoje elemente kulture. I ovoj gužvi treba da priđeš nekih 10 do 15 km više od pola sata. Naravno. Još i nedjelja. I to važi i za auta, a pogotovo i za ljude. A pogotovo za ljude. U javnom prevozu su ogromne, velike gužve. I oni su na neki način to riješili što bukvalno, to smo sada mogli da vidimo, bukvalno autobusi dolaze svakih 5 sekundi. Ko na onoj traci kad se proizvodi kao u fabrici. Kao na traci, tako je, to smo komentarisali baš, kao na traci. Dolaze i dolaze. To je metrobus u Istanbulu. Ja? To je riješeno prije nekih 10 godina u Istanbulu, kada su razmišljali kako da povežu toliki grad, a da auta, da gužu u autima smanje, jel? Aha. A da ga zaštite. Na pameti mi je pao metrobus tako što su spojili i zatvorili njegovu traku. Dole smo imali vidjeti primjer kad smo stajali. Mm-hmm. Traka je zatvorena i on piči
S jedne strane, piči. Baš tako, piči. Narodski rečeno. Dobro. Piči, s jedne strane Istanbula, na drugu stranu Aha. Istanbula. Dobro. I u vrijeme sezone, gužve, kada želiš negdje brzo da dođeš, da stigneš, ja? On je najvažnije prijevozno sredstvo. Ne samo za stizanje, nego u zadnje vrijeme je, kako se korona smirila, hvala dragom Bogu, ponovo je postalo sredstvo ljubavi, romantike. Ljubavi, romantike. Ja. Dobro. Imamo li još šta reći, ova ulica duga isto tako, ako se okrenu na drugu stranu ili obrnuto, uvijek nešto očekuje nas u ovim istanbulskim ulicama. Naravno, svaka ulica i mahala ima svoj specijalitet. Jel? Ja? Naprimjer, u Skudaru, na azijskoj strani, je poznat kajmak. Kajmak? Jeste. Na Fatihu su poznate dunje. A kako vidimo ovdje, ljudi sjede, puše cigarete i uživaju u čaju. Da, za ovaj dio Istanbula, gdje smo mi sad trenutno, možemo naglasiti da ovaka neka tradicija, baš kako si je ti opisao, da je ovdje poznata. Da je zvako, da im je čeif merak da zapale da popiju čaj. Da popiju, a da i niko, znaš, ne dira, ne uznemirava i slično. Dobro, ajmo sada pozvati naše gledaoce, znači još jednom, ovaj dio Istanbula, novi dio se zove... Şirin Evler. Şirin Evler. U prijevodu na Štrumfovska ulica. Znači, dođite, poštovani gledaoci, budući turisti, ako želite da izađete iz onog starog dijela gdje je baš ono... Starinsko, dođete ovdje, pogledate malo ove novije zgrade, ali dođete na isto. Na gužvu, na ljubaznost, neko će opet vući za rukav, jel? Dođi, abe, i tako to, jel? Baš ko što smo imali primjer ove malo djece. Malo prije, jel tako? Vidjeli smo to. I bit će vam zanimljivo, pokajati se ne možete. Pa kako god bilo da bilo, kad je Istanbul u pitanju, tu se pokajati, nema šanse, jel? Da.